Poštovani gledalci, ovog četvrtka Život u živom i ovog četvrtka imamo interesantne teme, ljepota, moda, showbiz i naravno kada su lijepe teme, tu su i lijepe gošće. Danas ćemo zaista imati dvije veoma lijepe gošće, vidjet ćete i sami. Jedna od njih je Tijana Medenica, modna dizajnerka. Tijana, dobro nam došla. Bolje vas našla. Šta radiš, Tijana, kako si? Kako si ovih dana? Proljeće, nekako su tim proljećnim bojama vesela, raspoložena. Jesam baš, ali radno, prilično radno. Počele su pripreme za predstojeći Montenegro Fashion Week, tako da ima prilično posla. Kaže mi, ta neka energija kada je posao u pitanju, kada dolazi taj neki period rada, s obzirom da si jedno vrijeme napravila pauzu, ostvarila si se kao majka, imala si veoma dva jaka razloga zašto si pauzirala, ponovo si se vratila kreiranju i dizajnu i stvaranju nove kolekcije. Nekako kažu da je to stvaranje kolekcije, stvaranje neke umjetnosti. I to zaista jeste tako i to je jedan lijep, kreativan posao koji te sigurno ispunjava i tekako. Ispunila si se u toj ulozi majke, sad si se ponovo vratila u tim nekim modnim vodama. Kakva je energija? Kakvo je raspoloženje? Pa moram priznati da energije imam na pretek. Pored dvoje malo djece, dvije čerke, Anton ima 4 godine, Anđelija 6 mjeseci. Energija mi je tekako potrebna. Tako da, pored njih dvije, zaokružila sam tu neku priču i odlučila da se vratim i prikažem kolekciju. Iako, kažem, i u ovom periodu nisam prikazivala kolekcije, ali nisam pauzirala što se tiče modnog posla i dalje sam radila. Nekako kad sam kazao nekim ljudima koji se bave modom da ćeš prikazati kolekciju, svi su ono, a Tijana se vraća, nekako svima je milo. I zaista jeste tako jer što je bogatija modna scena, ne samo i modna, nego i muzička scena, nekako smo i mi više negdje sa samim tim oplemenjeni i nekako se više radujemo takvim nekim projektima. Tijana, jedna rekapitulacija svega onoga što si radila. Pa do sada sam prikazala 4 kolekcije ukupno. Prva kolekcija bila je Aquamarine, druga Ilumine, treća Invino Veritas i četvrta Sjaj Zvijezda. Sada planiram sa 5. kolekcijom, poslije kraće pauze, da se vratim i prikažem na Crnogorskom Fashion Weeku, Montenegro Fashion Weeku. Da, nekako jesi nekako vezana za Crnogorsku nedelju mode. Uvijek si tu negdje na samom početku, kad se sjetimo tvoje modne revije još u hotelu Crna Gora, već na samom startu si ostavila izuzetno jak, veliki utisak na sve. Ta tvoja prva kolekcija već je bila negdje izrela i konceptirana na neki način na koji to rade dizajneri sa velikim iskustvom. Koliko ti je to značilo u samom startu i početku? Da si prepoznata u tom smislu? Značilo mi jeste mnogo, ali moram priznati da je trud i ulaganje bio veliki i neminovan, jer da biste ostali dosledni nekom svom stilu, dizajnu, modelima, materijalima naročito, potrebno je veliko ulaganje i veliki rad, a mislim da sam stvarno uspjela da ispratim to od samog početka, odnosno od te neke prve kolekcije i kroz svaku narednu kolekciju da prikažem ono što sam ja, neki moj senzibilitet prema modi. Neki tvoj senzibilitet, neki tvoj životni stil i neke tvoje ekspresije. Ti uspiješ da pretočiš u te neke kreacije, je li tako? Jesi. I kad to sve ispadne, kad to sve završiš, koliko si zadovoljna kad vidiš neku viziju koju si imala u glavu, nešto što prepoznaješ, neku svoju energiju, neki svoj senzibilitet? Vrlo. Taj proces stvaranja jeste stvarno dug i lijep. Ali najljepši dio ovog posla je naravno kad vidite gotovu kreaciju i pozitivne reakcije ljudi i dama koje se naravno pronalaze u tome. E kako je to? Kad izađeš pa dobiješ jedan veliki aplauz, samo potvrđivanje svega onoga što si uradila, da je to zaista vrijedilo što si radila i da je to nešto što te naravno ispunjava u svakom smislu. veliko uzbuđenje, velika trema, moram da priznam, naravno kad su sve te pripreme kolekcije u pitanju, ali uspjeh je naravno zagarantovan pored velikog rada, truda i ulaganja, uspjeh naravno ne može da izostane. E to je ono što jeste i što prati vas sve dizajnere, zaista jedan veliki trud, jedan veliki rad. Prvo se to smisla u glavu, pa nacrti, pa ideje, pa traženje materijala, pa opet to sve košta i tekako, pa onda košta taj neki dio predstavljanja, pa pronalaženje klijenata, znači jedno veliko ulaganje, ali naravno posle sa jednim dobrim kvalitetom i dobrim radom to se naravno isplati. U odabiru nekih boja, koje su to neke boje koje bi mogla negdje definisati kao neke tvoje vodilje? Pa generalno preferiram sve boje, izuzev teget boje. Teget je jedina boja u kojoj se ja ne pronalazim, ali volim jarke boje. To je nešto što odgovara meni i onome što ja radim i što stvaram. E sad, prošle sezone, barem kad su muške kolekcije bile u pitanju, negdje narančasta boja je bila onako i tekako izražena. Nije bilo, na primjer, svetskog brenda koji nije imao negdje u svojim kolekcijama, da li je to obuće, da su to tašne, da li su to sakoji, pantalone, farmerice, košulje, da od, na primjer, od svetskog brenda Armani, Bossa do ne znam kojeg sve, da nisu imali taj, barem neki mali dio te naranđaste boje. Da li si ti neko ko prati tako te svetske trendove pa se usklađuješ sa tim ili jednostavno imaš neku svoju zamisao? Volim da pratim, volim da budem informisana i u toku sa svjetskim trendovima, ali ne volim da pratim i slijedim slijepo. Iz svega toga volim da izvučem ono što odgovara nekom mom senzibilitetu i radu i smatram da je moda stvarno igra i da je tako treba i prihvatiti. Sa njom se treba igrati i prilagoditi je samom sebi i uzeti od nje ono što naravno najviše prija čovjeku. I trebaju biti razni pravci jer nismo svi isti. Naravno. Svaki čovjek ima neki odjevni komad, dio garderobe koji se njemu posebno dopada, tako da i svi vi dizajneri imate sigurno određene kupce i određene poštavaoce svega onoga što radite i jednostavno sa strpljenjem očekuju da vide šta je to novo, kakav će taj finalni proizvod biti na kraju. E kad smo kod finalnog proizvoda, krećeš sa odabirom materijala. Gdje biraš materijale i koji su to materijali koje ti preferiraš? Pa najviše preferiram prirodne materijale. Svila mi je, da kažem, favorit, čipka, pliš, brokat, sve onako što ima neki prirodan sastav, volim i detalje u vidu nekog ručnog rada koji se na kraju dodaju na haljinama. Per je također isto kao neki posebni luksuzan detalj koji od haljine može da napravi onako jedan vrlo upečatljiv komad. Što se tiče materijala, pa nemam određeno mjesto na kom ih nabavljam. Prilikom putovanja, kad putujem, volim često da donesem materijale, nešto interesantno, zanimljivo, što ne može uvijek i svuda da se nađe. Tako da to je jedan dugotrajan proces prikupljanja, isto tako i stvaranja i slikanja skica i kolekcije, kad se na kraju sve zaokruži i kad krene u izradu. I svakako ta neka putovanja, sve to upotpunova neki užitak kada ideš i biraš te materijale, onda pronađeš nešto čemu se nisi nadala i onda negdje ti u glavi se stvori ta neka ideja šta bi mogla da uradiš sa tim materijalom, sa tim bojama, sa tim, ne znam, sve šarama, nitnama, što sve prati jednu kolekciju. Tu ima milion nekih detalja. E sad, koliko je bitno po tebi da neka kolekcija bude zaista onako u kompletu fina, odrađena od aksesuara, nakita, detalja, tašni i svega toga? Koliko je to po tebi važno? Vrlo. Mislim da je neophodno da kolekcija ima jednu svoju priču, jednu nit od početka do kraja, da modeli prate jednu određenu liniju, da budu u skladu, isto tako boje, materijali. Znači, treba poštovati jedan pravac koji se izabere prilikom izrade kolekcije da bi to onako imao, da bi na kraju taj utisak bio potpun. E sad, s obzirom da si tog nekog modnog svijeta, sigurno dosta pratiš neku internacionalnu svetsku modnu scenu. Ko su po tebi neke modne kuće ili dizajneri koji onako zaslužuju tvoju pažnju? Pa u svim velikim svjetskim imenima i kućama postoji nešto što bih izdvojila, ali Dioru bih onako dala prednost. Oni u potpunosti odgovaraju nekom mom da kažem, viđenju žene i mode, njihova elegancija, ženstvenost, prefinjenost. Tako da definitivno je to Dior. Od nekih novih modnih kuća, Ralph & Russo volim njihovo viđenje visoke mode. Koja je, na primjer, francuska modna scena, italijanska, londonska, engleska, njujorška, koja je tvoja negdje? Koja ti je najbliža? Milanska. Milanska. E sad, reci mi, šta nam to spremaš za Renault Fashion Week Montenegro? Pa peta kolekcija koju ću prikazati na Montenegro Fashion Weeku nosi naziv Glamurama. I ona je kombinacija nekog glamuroznog izgleda i pomalo dramatičnog velikih hollywoodskih diva iz doba zlatnog Hollywooda, hollywoodskog filma. Smatram da su one umjele na neprikosnoven način da prikažu, da izraze tu svoju ljepotu, prefinjenost, stav, ženstvenost. Tako da moja kolekcija koju sada planiram da prikažem bit će protkana sa tim. Koliko ćeš predstaviti modela? Pa oko 15 modela. Oko 15 modela. Biće prisutno dosta boja. Ono što dominira to su crvena, zlatna i crna. Od materijala, rekla sam već, kao i do sad svila, čipka, brokat, pliš. Biće dosta detalja, perija. Znači, akcenat će biti na nekom ekskluzivnijem, ekstravagantnijem izgledu. S obzirom da je A1 televizija glavni medijski sponsor već godinama Fashion Weeka, tako da će i ove godine naši gledalci imati prilike da na kanalu A1 televizije otprate svako večer Renault Fashion Week Montenegra i da će imati prilike da gledaju i tvoje modnu reviju. Sigurno da će se to dosta i reprezirati, tako da će imati prilike da vide šta je to što ti radiš. E sad dolazi, s obzirom da je proljeće, dolazi period vjenčanja i period maturskih haljina. Vi dizajneri ste i tekako u posljednje vrijeme, posljednjih nekoliko godina traženi kod polumaturanata i maturantkinja, jer su oni ti koji žele da jednostavno izgledaju jedinstveno te večeri i posebno, a jedino i vi to možete. Jer to je znači ono što biste rekli hot couture. To što vi kreirate neće niko drugi imati na sebi. E sad, koliko je interesovanje kada si ti u pitanju i gdje te mogu naći mladi ljudi, s obzirom ima veliki broj gledalaca i njihovih roditelja koji večeras prate, a željeli bi da ponesu nešto tvoje kada je matursko večer u pitanju ili svadba vjenčanja? Pa putem Instagram i Facebook profila mogu me kontaktirati i ostvariti komunikaciju sa mnom svi koji budu zainteresovani, koji su inače zainteresovani za maturske i vjenčane haljine. Znači Instagram, ono što je svima osnov, što svi pratimo i što svi gledamo. Zaista nekako Instagram je prednjači kada su sve te društvene mreže u pitanju i svi poslovi i sve vezano za prodaju i prezentaciju se radi online i upravo na Instagramu. Tako da Tijana Medenica je lako je pronaći, ali tako, modna dizajnerka. E sad Tijana, reci mi, da bi sve to izgledalo kako treba da izgleda, izuzetno jeste bitna, važna podrška porodice. Kaže mi, kako imaš podršku porodice? Pa imam veliku podršku porodice, da nemam ne bih naravno mogla sve ovo da radim. Velika je organizacija u pitanju sa dvoje male djece, kako sve to postići i uskladiti, ali naravno bez podrške ne bih bila ovdje gdje sam. Odabrala si jednu interesantnu kombinaciju. Ja sam te pitao da li je to tvoje, ti si mi rekla da nisi. Da li će imati nešto slično u tim bojama? Pa biće. Biće dosta jarkih i upečatljivih boja. Boja proljeća zapravo. Da li ćeš imati nešto za muškarci? Da li oni maturanti koji žele nešto, da li ćeš njima nešto raditi ili samo za djevojke? Što se tiče kolekcije koju prikazujem, isključivo će biti namijenjena ženama, damama, a naravno i muškarci mogu pronaći nešto kod mene, odnosno odjevne komade koji žele, ali ovoga puta to neće biti prikazano na Montenegro Fashion Weeku, odnosno u ovoj novoj kolekciji. Tijana, hvala ti puno. Hvala tebi, Srđan. Dragi gledalci, bila je to Tijana Medenica, modna dizajnerka koja će se ponovo posle kraće pauze vratiti na crnogorsku modnu scenu i u okviru Renault Fashion Weeka Montenegro predstaviti svoju kolekciju od 15 modela. Ja sam siguran da ćete imati prilike da vidite šta nam to Tijana sprema. Biće naravno sve to publikovano u brojnim novinama, na Instagramu, na društvenim mrežama, na svim TV kanalima i u novinama. I naravno Tijanu možete potražiti i angažovati je za sve ono što želite kada su te posebne prilike u pitanju. Ne samo posebne prilike, nego i kada je neka posebna, jedinstvena kreacija u pitanju. Ona to zaista odlično radi. Ja moram da kažem da i na meni jedna kreacija nije od Tijane, već od Milene Đurđić, koja naravno se brine također u mom stylingu kada je život uživo u pitanju. Još jedan hvala ti, Tijana. Gledamo se, sve najbolje. Sigurno se će to biti sve u najboljem redu. A mi idemo sa reklamama. Kažem vam ja, dragi gledalci, sve je lijepo oko nas, sve je lijepo na ovoj televiziji, sve zaista, ne samo što je lijepo, nego sve sija. Nakon Tijane, tu je i Nikolina, nekad Lončar, sada Radonjić. Bila je jedna od najljepših Crnogorki. Na svetskom takmičenju za Miss Univerzum osvojila jednu prestižnu titulu. Draga prijateljica, saradnica, dobro nam došla na A1 televiziju. Opet imamo jedan lijep povod, je li tako, Nikolina? Tako je. Prije svega bolje vas našla i zaista ti hvala na ovim divnim riječima. Čak si bila jedno vrijeme i jedan dio ekipe naše televizije, je li tako? Ali dobro, kojim smo povodom sada danas opet zajedno? Pa imamo dva povoda. Krenut ću od Renault Fashion Weeka. Dakle, ja kao marketing menadžer brenda Joy Miss Montenegro ovoga puta ću reći nešto više o tome. Dakle, kakvom kolekcijom ćemo se mi predstaviti na proljećnom Fashion Weeku i šta je to zapravo što publiku očekuje. Na naše veliko zadovoljstvo mi se drugi put predstavljamo na proljećnom Fashion Weeku i sa prvog nosimo izuzetno pozitivne utiske, a i pozitivni utisci su naravno bili među publikom. Mi ćemo se predstaviti jednom elegantnom, nosivom kolekcijom i ono što je važno jeste da će svako zapravo moći da pronađe nešto za sebe za odgovarajuću priliku. Međutim, poseban akcenat ćemo zapravo, bit će zapravo određen za onaj dio kolekcije koji je namijenjen za polumaturantkinje i maturantkinje, s obzirom da je to zapravo period kada počinju maturantkinje i polomature. Što je sa kumama za svadbe i ove brojne cure? Pa, kažem, poseban akcenat će zapravo biti na modelima koji su namijenjeni za maturantkinje i polomaturantkinje, ali će biti i haljina, i kombinezona, i kompleta, dakle, za svečane prilike i posebne događaje. Tako da će svako moći da pronađe nešto za sebe. Ono što je meni izuzetno onako se dopalo, taj kreatorski tim, dizajnerski tim Joy Miss su zaista odlični dizajneri i kreiraju svaki detalj i nakit im je savršen. To je opet nešto što upotpunjuje cijelu tu priču kada je sad posebno ovaj period dolazi aktuelno, jesu ta vjenčanja i te polumaturske i maturske večeri. Joy Miss, jedan zaista svetski brend, zadovoljstvo je što ga imamo kada je Crna Gora u pitanju, City Mall i Budve, ali tako? Tako je, tržni centar City Mall u Podgorici i Royal Gardens centar u Budvi. I zato ste vi na Fashion Weeku, ukoliko ima onih mladih ljudi, onih ljudi koji nisu i dama koje nisu čule za Joy Miss, imaju prilike da putem svih medija vide šta je to Joy Miss prikazao, šta su oni to prikazali u okviru Renault Fashion Weeka. Ne samo tu, već tu su i društvene mreže, naravno, Joy Miss svugdje se može naći. E sad, ono što je također izuzetno bitno jeste taj nakit koji upotpunjuje sve to, cijelu tu priču. Ja sam sad malo prije rekao šta ćemo sa svim tim damama koje ne mogu, koje, kako da ti kažem, ono žargonski kao jedva čekam da nađem nešto za svadbu. To je nekako trend kada je Crna Gora u pitanju, jer jednostavno malo je nekih dešavanja, posebno glamuroznih dešavanja i malo je nekih mjesta gdje se dame u Crnoj Gori gdje se mogu pojaviti onako dobro obučeno i svečano. Tako je. To se sve negdje svodi na svadbe, nažalost. Eto i naravno tu je Fashion Week gdje se mogu i takve neke slične manifestacije gdje se mogu dame obući dobro, glamurozno i pojaviti se kada je crveni tepih u pitanju. Spomenuo si nakit. Nama je i prethodna kolekcija bila propraćena nakitom i ova će također biti i zaista u našim radnjama i u Budvi i u Podgorici, drage dame, možete pronaći širok asortima nakita i evo upravo ja trenutno nosim jedan komad nakita iz Joy Missa. Naravno, tu je i odjevna kombinacija. Ja sam uvijek u Joy Missu. E sad, kada je Fashion Week u pitanju, tu jeste bitno taj neki finalni dio kada se pojavljuju dizajneri. S obzirom da je veliki tim dizajnerski kada je Joy Miss u pitanju, šta nam tu spremate, ko će tu doći? Turska u pitanju? Biće jedno veliko iznenađenje. Mi se zaista kada je izbor kolekcije u pitanju i sve ono što pripremamo, svakodnevno se konsultujemo sa timom iz Turske. Na naše posebno zadovoljstvo doći će modna dizajnerka, kao jedna od predstavnica kompanije Joy Miss. Zašto neću otkriti njen identitet? To je iz razloga što iz kompanije Joy Miss ističu prosto da ne žele da izdvajaju nikog pojedinačno. Dakle, ne žele da pripisuju zasluge samo jednoj osobi, jer cjelokupna firma, cjelokupan brend, modna kuća nastupaju kao jedna velika porodica i prosto svako je podjednako zaslužan za ne samo uspjeh sezonske kolekcije, već i cjelokupan uspjeh brenda. I nama u Crnoj Gori je zaista velika čast i zadovoljstvo nam je što smo dio jednog takvog tima. A pored modne dizajnerke postoji mogućnost da dođe i sam vlasnik. Vlasnik Joy Miss, da, iz Turske. Tako je. Tako da, eto, bit će dosta iznenađenja. Dobro je velika promocija za Crnu Goru i za Fashion Week, naravno Renault Fashion Week. E sad, kada je crnogorska nedelja moda u pitanju, sve sama ljepota, sve je okruženo nekom estetikom i ljepotom, onda prelazimo na još jednu stranu, kada je ljepota u pitanju još malo veća, to je izbor za Miss Crne Gore. Tako je, to je onaj drugi povod. Tu si također dosta angažovana. Naravno, naravno, kao PR same manifestacije. Izbor za Miss za 2019. godinu, na moje veliko zadovoljstvo, posle 10 godina bit će održan u Podgorici, u hotelu Verde. Dakle, posljednji put kada je izbor bio održan u Podgorici bilo je 2009. godine, to je bilo na Plavnici, a ove godine naš domaćin će biti hotel Verde. Naravno, trenutno su u toku slanje samih aplikacija i slanje prijava, a posljednji rok za slanje aplikacija je 1. jun. I sve djevojke koje budu poslale svoje prijave, a koje budu odgovarale kriterijumima, mi ćemo ih pozvati i onda će se dalje vršiti selekcija, a sam izbor je 15. juna. Upravo sa tim je povezan i drugi povod. Dakle, upravo ovaj veliki tim dizajnera koji rade za Joy Miss kompaniju će zapravo pripremiti 15 svečanih glamuroznih haljina koje će zaista biti unikatne i u kojima će se predstaviti naših 15 finalistkinja na izboru za Miss Crne Gore i to će zaista biti nešto što do sada nismo imali priliku da vidimo. Mi smo zaista ovoj glavnoj dizajnerki prepustili kompletan izbor, tako da i mi jedva čekamo da vidimo kako će to sve da izgleda. Sigurna sam da će naići na pozitivne reakcije kod publike. E sad, kada je izbor za Miss Crne Gore u pitanju, postoji veliki broj djevojaka koje nigdje nisu čule reklamu, nigdje nisu čule najavu. Zaista, za takvo nešto treba jedna velika i jaka medijska kampanja. Evo, možemo da kažemo da smo premijerno počeli sa jedan televizijom, negdje kada su mediji, možda i nismo, ali ajde. Koliko je tu bitno da se svi mediji uključe da bi te neke potencijalne, da kažemo i neka potencijalna miss koja zaista je tu negdje, bi se prijavila? Pa, podrška medija je izuzetno značajna. Dakle, nisu tu samo u pitanju zastupljenost društvenih mreža, jer se djevojke mogu prijavljivati putem Instagrama i Facebooka na našim oficijalnim profilima, ali zaista je bitna podrška medija. Zaista je bitno da se čuje, dakle, da je kampanja počela, koliko će kampanja trajati, prosto da se mediji angažuju, dakle, o samoj kampanji, kako teče, koliko se djevojaka prijavilo, radilo, šta je to što pripremamo, kakve su to razlike u odnosu na prethodne godine. Tako da se ja zaista trudim da obuhvatim sve i da konstantno budem u kontaktu sa medijima kako bi to bilo sve propraćeno na pravi način. Kako je planirana organizacija ove godine? Da li će tu biti malo više spektakla? Hoće. Još uvijek ne smijem da otkrivam kompletne detalje, ali zaista mogu da kažem da ove godine to sam uvod da će posle 10 godina biti održan u Podgorici najavljuje jedan veliki spektakl. Tako da kada se završe same prijave, kada izaberemo 15 finalistkinja, one će ostati u karantinu, u hotelu Verde, malo će i putovati kroz Crnu Goru. Biće onako osmišljen jedan lijep plan i program i onda naravno nas 15. juna čeka finale. I na lijep karavan ljepote kroz Crnu Goru, onda se sve to ponovo dolači u Podgoricu. Sigurno će biti dosta publike, prostora za publike i publiku. Znači, posle toliko godina publika će imati prilike da prisustuje jednom lijepom spektaklu, izboru za mis, sve sama ljepota. U glavnom gradu Crne Gore, tako je. Jeste, da, zaista sve super. E sad, želim vam sve najbolje. Još jedan put, da li postoji neki profil, možda na Instagramu ili na Facebooku, gdje se djevojke prijavljuju? Da. Mada mogu se prijavljivati putem mailova. Evo ja ću reći putem mog maila, dakle nikolina724@hotmail.co.uk, putem mojih privatnih društvenih mreža, ali isto tako i Miss Monte profili i na Facebooku i na Instagramu. Miss Monte, jeste. I tamo mogu poslati poruku i dobit će sve detaljne informacije. Sve neophodne informacije. Ja sam tu 24 časa jer mi je zaista cilj da djevojke budu što otvorenije, što komunikativnije, da budu sigurne u sebe, prosto da bi mogle da se upoznaju sa tim šta ih čeka do samog finala, a onda naravno i to šta će ih čekati nakon izbora za mis. Nikolina, ti si, vidim, angažovana si na dosta polja, a pored toga supruga si istaknutog fudbalera Sjaj Radonjića. Šta radi on? Moram i to te pitam. Svi znaju za Sjaju Radonjića, kako je dobar fudbaler bio. Sada je malo u te trenerske vode, je li tako? Jeste. Trenutno smo u Podgorici. On je tu u fudbalskom klubu Budućnost. Zaista nam je bitno što smo trenutno zajedno. Evo, ovom prilikom ga pozdravljamo. Da, veliki pozdrav za jednog velikog fudbalskog stručnjaka i fudbalera, naravno. To je ona priča, znaš, manekenka i fudbaler. Jeste. Znači, istina je. Istina je, ali to je jedna, kao što ti sam znaš, ja i ti se poznajemo jako dugo, to je jedna divna priča, tako da, koja je to sad upravo na Fashion Weeku biće 7 godina. Ništa, onda Sjaj da izađe kao maneke na nekoj revi. Nešto ćemo smisliti. Dobro, imat ćete i gosta na Joy Miss, gosti iznenađenja i to će biti interesantno, ali to nećemo otkrivati namo, to će biti ovako iznenađenje za sve. Hvala ti puno, želim vam uspješnu modnu reviju u okviru Renault Fashion Weeka, želim vam uspješan Miss Crne Gore 2019 i vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala ti, Sjaj, puno. Dragi gledalci, bio je to još jedan Život u živo četvrtkom. Vidimo se ponovo sljedećeg četvrtka. Ostanite uz program A1 televizije.